Gospođo predsjednice, gospodine povjereniče, Bokeljska mornarica nastala je prije više od 12 stoljeća kada su kotorski mornari sudjelovali u preuzimanju moći Svetog Tripuna. Ona je kulturno i duhovno nasljeđe katoličke crkve i Hrvata, autohtonog naroda Boke Kotorske. Stoga nas je sve zatekla vijest da je Crna Gora odlučila Bokeljsku mornaricu samostalno, bez Hrvatske, uvrstiti na UNESCO-v popis nematerijalne kulturne baštine čovječanstva, tim više jer je ona upisana u Nacionalni registar kulturnih dobara obaju zemalja. Hrvatska traži zajedničku nominaciju kojom će se kroz kandidaturu Bokeljske mornarice vrednovati uloga Hrvata i značaj Svetog Tripuna. Negiranjem činjenice da je Bokeljska mornarica dominantno baština bokeljskih Hrvata zadire se u srž manjinskih prava Hrvata u Crnoj Gori i dio je trenda kojim se izravno ubrzava nestanak preostalih malobrojnih Hrvata na području Boke zatiranjem njihovog kulturnog identiteta. Takav pristup Crne Gore, koja je kandidatkinja za članstvo u Uniji, spada u grubo kršenje prava hrvatske manjine i u suprotnosti je sa temeljnim vrijednostima Europske unije. Hvala lijepo.